A humanitarna akcija Lopta za djecu, prikupljanje novčanih sredstava za dječji vrtić Mali svijet. Nije čitanac, to je najava za iduće javljanje naše pulske ekipe. Anita je već spremna. Dobro ti jutro još jednom. Dobro vam jutro. Da, Lopta za djecu humanitarna je akcija kojom se prikupljaju sredstva za skupinu u dječjem vrtiću Mali svijet za djecu s poteškoćama u razvoju. A s nama je i ravnateljica vrtića Tamara Pranjić. Dobro vam jutro. Evo, kako će ova sredstva i cijela ova akcija pomoći djeci, vrtiću pa i roditeljima? Evo, ukratko bih htjela samo predstaviti dječji vrtić Mali svijet koji ima 30 skupina, od toga 8 inkluzivnih i jednu posebnu skupinu. Te ove godine slavimo 10 godina postojanja te skupine, na koju smo vrlo ponosni. Didaktička sredstva će nam jako puno pomoći. To su jedna posebna sredstva prilagođena djeci s teškoćama u razvoju. Reći ćemo čak i da djeluje terapijski na njih. Prilagođavaju, zapravo pomažu im u prilagodbi, u adaptiranju našeg u vrtiću. Okay. Ovo je sve skupa i jedno zapravo osvješćivanje javnosti. Je. Znači, ovako, cilj nekakve ove akcije je senzibilizirati javnost i nekako da cijelo naše društvo pruži podršku roditeljima i djeci, te nekako da zajedno radimo na tom procesu uključivanja djece s teškoćama u našoj lokalnoj zajednici. Hvala vam puno. A mi ćemo sada i do jednog od organizatora ove akcije, Leo Krizman. Dobro vam jutro. Cijela ova akcija je počela krajem siječnja. Tako je, znači počeli smo prije praktički 29 dana. Sutra je zadnji dan akcije. Evo, stvarno mogu biti ekstremno zadovoljan sa odazivom, sa reakcijom općenito ljudi. Ovdje u Puli nikad to, ajmo reći, nije bio problem. Nije nam prvi put da tako nešto organiziramo, ali moram priznati da je ovo jedno od najvećih i najkonkretnijih i najozbiljnijih koje smo do sada radili. Evo, znači, što se našeg sportskog dijela tiče, mi to zaključujemo sutra kao zadnjim danom akcije. Cijelo jutro ćemo imati turnir u Graničaru za osnovnoškolce. Nakon toga još ostaju košarkaška utakmica i odbojkaška utakmica. I ovim putem bi se definitivno htio zahvaliti prvenstveno našim prijateljima, pa rekao bi čak i privatnim i životnim, a tek onda sportskim. Znači, malo nogometni klub Stanoinvest Futsal Pula, odbojkaški klub Pula, NK Istra 1961, kao i Fort Punta Cristo, gdje su bili neki glazbeni događaji na kojima su se također prikupljale donacije. Evo, koliko je do sada novca prikupljeno? Pa sad smo nekih, ajmo reći sa današnjim danom, smo na nekih 4.500 eura. Neki zadani cilj je bio 5.000 eura. Vjerujem da će se sa sutrašnjim danom još ove dvije manifestacije kružiti, možda bude nešto više, čitavo vrijeme stvorene i, čitavo vrijeme mogućnost uplate za fizičke i za pravne osobe, tako postoji bar kod, stvarno smo to pokušali izreklamirati, moram pohvaliti medije, pogotovo lokalne koji su nas ovdje stvarno jako dobro popratili, isto tako zahvaljujem se i vama na podršci. Evo možda od kuda jedan poticaj za ovakvu akciju? Pa prvenstveno poticaj nam je bio zato što smo taj problem imali pod navodnicima kod kuće. Naš bivši trener i bivši igrač, sada član uprave, ima taj dio u kući, tako da je to bio taj neki input zašto smo se odlučili za to. Evo, hvala vam puno. Hvala vama.